potreban. Ne smijemo odložiti slučaj poslije blagdana Pashe, jer je predaleko i tko zna što će biti. Mi više niste prijatelji, nego braća i sestre. Braćo moja i sestre, draga mi je vaša radost. Jeste, kad dolazi vrijeme kad se više nećemo ovako viđat i kad ćete se rastužit, ali onda još samo malo ponovo ćemo se vidjet i zato vaša će radost biti stalna i zato, braćo i sestre, nastavimo s klicanjem, jer kad biste vi danas šutjeli, pa kamenje bi propjevalo. Magdalena me vuče za rukav, Ivan, Petar i još neki drugi pitaju me kamo ja to idem. Tamo kamo ja sad odlazim, vi još ne možete poći. Ako ideš i na kraj svijeta, ići ću s tobom. Ima vrijeme sijanja i vrijeme žetve. Vrijeme smrti i vrijeme rađanja. Vrijeme noći i vrijeme svitanja. Sin čovječi bit će prepušten i predan onima koji gube sebe, a čuvaju svoje stolice. Osudit će ga na smrt i ubiti. Ali on će treći dan uskrsnuti, jer ljubav je jača od smrti. Braćo i sestre, ovo vam sad govorim da biste bar kasnije shvatili. Ako pšenično zrno ne istrune, ne donosi ploda, a ako pak istrune, ono donosi stostruki plod. I ptica gubi na visini da bi dobila na hitrosti. Vama, braći svojoj i sestrama, govorim, ljubite jedni druge. I sam Bog je ljubav. I ko živi u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Jedino ćete tako sačuvati nadu i ljubav koju vam ostavljam. Ne dopustite, braćo i sestre, da u vašem svakdašnjem životu umre ono što sam vam predao. Gospodine, zašto nas rastužuješ pričama kako ćeš nekamo od nas ići ili kako će te ubiti? Borit ćemo se za tebe ako treba. Ja idem da vam pripravim mjesto. Znam, vaš duh je voljan, ali tijelo je slabo.
Kad mene uhvate, razbježat ćete se kao kokoši pred lisicama. Ali zrno mora istrunit da bi donijelo plode. Ne znam da li vam je poznato da samo školjka koja boluje, dugo boluje, napravi u sebi biser. Patnja je velika tajna. Noćas kasno, noćas ćemo večeras zadnji put zajedno večerati. Noćas kasno, moji će me neprijatelji uhvatiti i odvesti. Ko gospodin? Kako gospodin? Kasno je da se bilo što promijeni, a vrijeme je da se sve ovo desi. Vi ostajete ovdje, ja vas šaljem kao ovce među vukove. Idite svim narodima po cijelom svijetu, navješćujte radosnu vijest koju sam vam predao. Budite mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Vi ste sol zemlje, svjetlo svijeta. Riskantno je biti sol. Jer ako sol istrune, onda nije za ničega drugoga nego da se izbaci u gnjojivo. A dušmanski bi bilo izigrati povjerenje. Zato činite jedni drugima, braćo i sestre, ono što biste meni učinili i što bi željeli da vama drugi učini. I na kraju, još vam jednom ponavljam svoju jedinu zapovijed. Ljubite se međusobno kao što sam vas ja ljubio, jer nema veće ljubavi od ove. Svoj život položiti za svoje prijatelje. A vi ste svi moji prijatelji, ako učinite onako kako sam vam rekao. I hvala vam, braćo i sestre, na ovom dočeku i pjesmi. Mada znajte, kad vi danas ne bi pjevali Sinu čovječenju, pa kamenje bi propjevalo. Poštovani gospodine prokuratore Pilate, izvodimo pred vas zloglasnog i opasnog Isusa iz Nazareta. Vama su već dobro poznata njegova zlodjela protiv naroda i države. Vrhovno sudsko vijeće židovskog naroda, razmotrivši temeljito cijeli slučaj, jednoglasno ga je osudilo na smrt razapinjanjem. Ali jer ovu osudu ne smijemo i ne možemo provesti bez vas, molimo vas i preklinjemo da u interesu našeg naroda i rimskog cara potvrdite tu presudu. Ti si dakle taj židovski kralj. Govoriš li to ti sam od sebe ili su ti to drugi o meni rekli? Ne. Ja nisam židov, niti pripadam onima što ste meni doveli. Tvoj narod i vrhovno vijeće su te predali meni. Što si učinio? Moje kraljevstvo ne pripada ovom vašem svijetu. Dakle, ipak si kralj. To si ti rekao. A ja sam došao da svjedočim za istinu. I svaki onaj koji je prijatelj istine sluša moj glas. Što je ovdje istina? Žena vam poručuje da se ne miješate u sudbeniku tog pravednika iz Galileje. Gospodo, uzmite Galilejca i odvedite ga Herodu. Interesira me što on ima na sve to reći. Dostojno ga pozdravite i recite mu da sam ga ja njemu poslao. Osim toga, Isus je iz Galileje.